I ćao svima, dakle ja sam Mirza i danas ću da vam pokažem kako da spojite monitor na vaš laptop. Pa da krenemo. Prvo što vam treba je monitor, dakle, evo ga monitor, bilo koji, ja sam uzeo ovu sliku, nije važno, šta god. Evo mala reklama za Asus, šala. Dakle, VGA kablo i ovdje laptop, preko čega ćete sve da povežete. Malo objasnit ću vam sve, dakle ja ću ovo da zatvorim. I evo ovo je VGA kablo i neko što inače puno, da možda 3-4 marke, nema puno, nije sam koliko je. I onda, evo ga, ovo je meni u laptopu, ne znam koliko vi vidite, evo ga. Čekaj, izovit ćemo perspektivu, evo ga, VGA kablo. Inače, svi su isti, tražite, ako imate za laptop, tražite za laptop. I ako imate računar, pa monitor, dva monitora na jednu centralnu, to onda tražite. Samo se izjasnite fino, skontat ćete. Evo ga. Dakle, VGA kabel. I sada iza monitora, naravno, znate gdje je to, već sve ide. I kada ste povezali, glavna stvar što treba da uradite jeste, ako vi želite, to jest da idete, evo na ovom ću vam monitor, bolje će se vidjeti, desni klik i idete screen resolutions i među se pojaviti na ovom jer je ovo glavni. I dakle, tu će vam se pojaviti 1 i 2. Dakle, ako vam broj 2 vam je drugi monitor koji ste priključili na prvi monitor, na vaš monitor koji trenutno imate. I ako vam je taj monitor sa lijeve strane, stavite ga sa lijeve strane, evo, nije važno kako ide 1 ili 2. Mene sad ovo u sredini, dakle. Evo ga, ako je 2, ako mi je ovaj monitor sada sa moje desne strane, stavljam ga s desne strane, a mene sa moje lijeve, evo ovako. Dakle, vraću na svoj, dakle. I odete multi displays, evo vidite, i sada odete. Imate ovdje duplikat da vam kao pravi, da budu jedan i drugi isti. Ja ću kliknuti OK da vam pokažem šta to znači. To je da vam prikazuje i ovdje istu sliku, ali istu. Dakle, ja ovo ne želim, kliknut ću X, ali opet će se, mislim, to ostati. Neće, dobro. Evo, dakle, to. Ovo, da vam se dijele monitor, da možete da idete ovako. A primjer, evo uzet ćemo primjer ovu sliku i sada ovo VGA kablo želim da prenesem na monitor broj 2. Dakle, sam ga prevučem i ono je na ovom monitoru. Dakle, evo ga. I tu je, evo ga. Dakle, ali ja to sad trenutno, mene unutra. Idem da vam pokažem, ima još ti đavola. Ima ovdje show desktop 1, dakle. Da mi nema desktopa broj, da mi nema uopšte ovaj monitor, da nije uključen, ali ja to ne želim, mislim kao to treba. Meni će ipak ostati extended display, da se mogu dijeliti jedna i druga slika. I dakle, sve to možete da kontrolirate kada pritisnete Ctrl i slovo P, čime je Ctrl ovo start dugme i slovo P. I to je sad kontrolišete duplikat i sada dijelit će ovamo, dijelit će sliku i ovdje. Sad, na primjer, kako da odaberete također koji je glavni monitor, evo to ću vam sad pokazati. Mene treba ovo, dakle, kliknete na taj monitor koji želi da vam želi, a ja ću vratiti na svoj laptop. Dakle, iću ovdje OK, samo da vratim fino kako je bilo. Dakle, keep, primijeni i evo ga. I sada, ako želim da mi bude glavni monitor broj 2, kliknem malo više, idem make this my display, da bude glavni. A mene je trenutno glavni display broj 1 jer mi je to laptop trenutno. I ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tada, veliki pozdrav!